Pa meni je tu najviše žao hrvatske policije. Hrvatske policije me tu žao, jer tu će oni imati izazov da osiguraju i jedan i drugi skup. Nama, Vukovarcima, ne treba nemir. Ja ne živim u Vukovaru, Vukovarac sam rođeni i ako Bog da, živit ću u Vukovaru kad mi žena ode u mirovinu, ali mi ne želimo probleme, mi želimo napredak grada i napredak grada se očigledno vidi. Ali s takvim provokacijama teško možete ići naprijed. Teško možete nekog privući u grad kad se namjerno, svjesno i režirano iz Beograda ponovo potpaljuje situacija u Vukovaru. Čemu? Zašto? Zašto niste to stavili tjedan dana iza? Nit bi ja danas imao ovdje tiskovnu, nit bi vi novinari slušali o tome, obilježili bi godišnjicu Blage Zadre, vi bi izvijestili ili ne bi izvijestili o otvaranju Srpskog doma i posvećenja crkve i to je to, bile bi dvije vijesti u dvije nedelje i nikom ništa. Zašto stavljati isti dan? Žao mi je hrvatske policije jer je ponižena, pogotovo u Slavoniji, jer hrvatska policija čuva spomenik svojim pripadnicima u Borovu selu. 24 sata, vi to plaćate, mi to plaćamo, hrvatski narod to plaća. Da hrvatska policija čuva spomenik gdje je ubijeno njihovih 12 pripadnika 1991. godine 24 sata u Borovom selu svaki dan. Pa kakva je to država? Je to pomirenje? Ako vi ne možete ni spomenik svojim prijateljima, svojim suborcima, svojim pripadnicima policije, regularnih snaga, ne možete imati u selu gdje je pretežno srpsko stanovništvo. Sve sam vam rekao. O pomirenju i o Andreju Plenkoviću, o njegovom pomirenju sa SDSS-om. Zato uvijek kažemo, to je trgovačka koalicija, to nema veze sa iskrenim i poštenim pomirenjem.